sift through the leaves, fear they may follow me. Bundeva, buča ili tikva, kako god zvali ovaj plod, on je pravi simbol jeseni, a mi vas vodimo u Vrbovsko, gdje je vikend pred nama rezerviran za 17. po redu Bundevijadu. Riječ je o manifestaciji koja je počela prije 17 godina, dakle ovo je već tradicionalna manifestacija na području grada Vrbovskog. Dvodnevna je sa velikim brojem posjetitelja, ali isto tako sa velikim brojem izlagača svojih prirodnih proizvoda na bazi bundeve. Krenuli smo u obilazak ne bili vidjeli gdje se sve skrivaju bundeve na području Vrbovskog, a usput smo doznali i kako je sve krenulo. Pa evo sad se nalazimo kod OPG Kate Dekor. Inače gospodin Gani Ramadani je idejni začetnik Bundevijade koju smo prvi puta 2005. godine organizirali u izletištu Kamačnik, a onda možemo slobodno reći sve ostalo je jedna dalje lijepa priča, lijepa nadogradnja. Dakle, te prve godine riječ je bilo o jednodnevnoj manifestaciji, no kako je to odmah na početku bila dobra priča, mi smo rasli i rasli i eto prerasli u Bundevijadu koja se eto sve do predlanske godine održavala u dvorani sa preko 120 izlagača, no eto prilagodili smo se novoj situaciji, novim epidemiološkim mjerama, ove kao i prošle godine smo na otvorenom prostoru gradske tržnice, te to naravno prigoda da vas pozovemo na jedan lijepi vikend u Vrbovsko na Bundevijadu. Tradicionalno se na Bundevijadi traži najveća, najmanja, ali najinteresantnija bundeva. A lanjski kapitalac je bio primjerak težak 187,5 kg. Bio je iz Ogulina od OPG Jurčević i eto gospodin je zvao da ima i ovogodišnje iznenađenje. Vidjet ćemo kako će biti. Naravno u tom natjecanju mogu sudjelovati svi posjetioci, dakle svi oni koji smatraju da možda imaju najinteresantniju, najljepšu ili najveću, neka dođu u Vrbovsko, izvor će biti u nedjelju 10. listopada. Bundevijada je etno-gastro manifestacija gdje zaista bude razno raznih specijaliteta autohtonih naravno koji se kreću od meda, medenih proizvoda pa sve do zimnice, različitih vrsta sireva, suhomesnatih proizvoda pa eto ovoga i do krumpira koji se uzgaja u Vrbovskom, u dolini rijeke Kupe. Dakle, svi oni koji trebaju zimnicu, opskrbiti se sa domaćim namirnicama, svakako ovo je prigoda da dođu na Bundevijadu i eto opskrbe svoje smočnice sa domaćim proizvodima. A domaće proizvode ovog će vikenda izložiti i Dragica Pavlović. Kod nje smo zastali kako bi se divili upravo zvijezdama na dolazeće manifestacije, jer bundeve su ovdje pažljivo posložene kako bi mamile poglede svakog prolaznika. Donijeću svega pomalo. Najviše ove lijepe bučice, onda malo češnjaka, malo paprika i tako, malo da se zabavim. Meni to znači veliko veselje. Nije bitna zarada, ali je bitno da ja nešto sa narodom pošalukam i popričam i ja sam s tome sretna. A sretni će ne sumnjamo biti i svi koji za vikend krenu prema Vrbovskom, ali u Bistro Kamačnik. Upravo tamo se sprema dio Bundevijade prvenstveno posvećen gastro ponudi. Ovogodišnja Bundevijada će definitivno biti nekakva kruna našeg cjelogodišnjeg rada. Bundeva je nešto što je jako u gastronomiji zanimljivo. Znači, napravili smo stvarno vrhunske delicije, napravili smo jednu pravu domaću juhu od bundeve. Ja mislim da svi koji vole juhu da će uživati u našoj juhi. Ne? Napravili smo prekrasne pireje za ljubitelje svinjatine i za ljubitelje piletine. Znači, radit ćemo kombinacije sa pireom. Imamo prekrasnu domaću bučnicu, imamo predivne džemove, znači ručno rađene džemove od bundeve. Naravno, njih ćemo raditi sa palačinkama i mislim da jednostavno ljubitelji bundeve i koji to nisu će nakon ovoga postati. Ne? A tu je i sam kanjon Kamačnik, koji u jesen izgleda savršeno.
Jedva čekamo 17. izdanje Bundevijade, koja se ove godine održava na otvorenom u subotu i nedjelju 9. i 10. listopada, poštujući sve epidemiološke mjere.